Program povodom obilježavanja 31. godišnjice zločina nad stanovnicima naselja Lješevo upriličen je na spomen obilježju u ovom naselju. Ovim programom se podsjeća na čin srpskih agresora koji su 5. juna 1992. godine po direktivi Ratka Adžića, a predvođeni Vasilijem Vidovićem Vasketom i Marinkom Vidovićem, streljali 22 mještana Lješeva. Naša je dužnost da se sjećamo svih zločina počinjenih u Bosni i Hercegovini, pa i ovdje u Lješevu, jer to se nama Bošnjacima ne dešava po prvi put. A da li će biti posljednji, zavisi od nas koliko dugo budemo gajili i čuvali sjećanje na zločine i masakre naše braće i sestara širom Bosne i Hercegovine. Naša je dužnost da, dakle, sjećati se ovih zločina i sjećati se naših šehida, jer doista njima dugujemo mnogo. Dvoje streljanih je preživjelo, a razgovarali smo sa unukom jedne od njih, Adhom Asnopitom, koja je u ime organizacionog odbora podsjetila na stravičnost ovog zločina. Za ovaj strašan zločin preživjela je moja nana Rahmetli, i pred čijim su očima monstrumi ubili joj dva sina, dva brata, muža i više članova uže porodice. Meni je moja nana pričala na koji način su monstrumi istrijeljali, kako je to bilo monstruozno ponašanje, i ono što je meni uvijek bilo iznenađujuće jeste način na koji su slavili kad su ih pobili. Mi danas obilježavamo njihovu godišnjicu stradanja i nikad nećemo zaboraviti naše šehide. Zločinci jesu 5. juna 92. ubili 22 naša šehida, ali nisu ubili njihove potomke. Mi danas brojimo 145 potomaka šehida. Oni su svi mladi, porodični, uspješni ljudi. Ima nas ovdje, ima nas po cijelom svijetu, a kao što i vi vidite, Lješevo je danas puno izgrađenije i ljepše nego što je bilo 90. godina. Krajem 2021. godine tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Draškić Ranka i Manojlović Save, koji se terete za ratni zločin počinjen nad stanovnicima bošnjačke nacionalnosti sa područja Lješeva. Proces suđenja optuženim vodi se pred sudom Bosne i Hercegovine od marta 2022. godine, kada su se na prvom pretresu izjasnili da nisu krivi. Brane se sa slobode.